Veći smo vidjeti šlapu. Samo malo još mišine. Ovdjeno je 47 komada štuka. Krenuo bi sa najulovom. Najulov bila je štuka 5.320. Ulovio je gospodin Lončanić Tomislav. Bravo! Osmije. Tri prsti je vaga, Bože. Saki prst, saki prst. Za najveću ribu sponzor je bio ovaj štap koji nam je, koji su dečki iz Dućana sponzorirali ovo tako. Šesto mjesto sa 5 kila i 190 grama. Nikolaj Dražen. Peto mjesto, Todd Denis, 5.45. Četvrto mjesto, Kira i Robert, 5.46. Treće mjesto, Serom 75. 7.75, treće mjesto, Posavec Karlo. Treće mjesto je Pehari 1000 kuna. Unutra, unutra ono kaže. Punčiću! Punčiću! Drugo mjesto, 9 kila 08, Tomislav Blažotinec. Bože, mala posudba. Čestitam. Na drugom mjestu je bilo 1500 kuna. Prvo mjesto, 9.370, Lončanić Tomislav. Drugo mjesto je bilo 2.500 kuna. Da je bilo mu kao bilo mi jesi. Lovu pokaži. Lovu pokaži. Lovu pokaži. Sa šušti. Penje stigni van. Evo još jedno se svima zahvaljujem i nadam se da na jesen ponovno se vidimo ovako. Bude nadamo se da doštimo. Dečki, hvala vam na odazivu i vidimo se. No, nisam tvoro se vrati, jesi? Daj, Šure, snimaj to. Jesi tam? Daj, Šure, s mojim. Ok, pa jeba to. Ja spisam da nema će prasa. Ale jeba. Onda nije bilo nič. Moramo iti po ovom gunčiću.
Thank you.